Poštovani gledatelji, dobar vam dan, 18. sati, a vi pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Nastavlja se pobuna roditelja u Zagrebačkoj osnovnoj školi. Ne misle odustati dok se problem ne riješi. Sutra na rasporedu sjednica Skupštine, danas se redale konferencije za medije. Zelena akcija prosvjedovala ispred gradske uprave, protive se Tomaševićevoj spalionici. Sporazumom o dugoročnoj suradnji i potpori između Hrvatske i Ukrajine, koji su u Dubrovniku potpisali ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski i hrvatski premijer Andrej Plenković, formaliziraju se dosadašnje aktivnosti suradnje između dviju zemalja, odnosno Hrvatske pomoći Ukrajini, koja je dosad iznosila oko 300 milijuna eura, te uključila 11 paketa vojne pomoći. Evo što je o svemu rekao ministar i potpredsjednik vlade Branko Bačić. Ovo je treći takav summit, prvi puta u Hrvatskoj da nam dolazi predsjednik Zelenski. Ja sam uvjeren da će se na tom summitu utvrditi dodatne radnje, dodatne aktivnosti kako bismo olakšali život stanovnicima Ukrajine, i u tom smislu je i NATO, kao što pratite, donio odluku o jednoj od misija za pomoć Ukrajini koja bi se trebala održati na području Njemačke, gdje bi države članice NATO-a, pa uključujući Hrvatsku, svojim vojnim znanjem, vojnom stručnošću pomogli prije svega ukrajinskim časnicima u obuci kako i na koji način u tom ratu odoljeti ruskoj agresiji. Na taj način vidim taj summit u Dubrovniku. Vjerujem sam da će postići ciljeve koji su tamo postavljeni, a to je dakle da se nađe načina kako države Jugoistoka Europe mogu se dodatno uključiti u pomoć Ukrajini. Prvi puta u Hrvatsku je stigao ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Doputovao je jutros u Dubrovnik, gdje je sudjelovao na trećem sastanku na vrhu Ukrajina i Jugoistočna Europa, na kojemu se zemlje regije su dale podršku Kijevu u borbi protiv ruske agresije. Glavne točke samita su između ostaloga deklaracija koja bi trebala uključiti osudu ruske agresije, podršku teritorijalnom integritetu Ukrajine, uključujući poluotok Krim, zatim podršku mirovnom planu predsjednika Zelenskog, ali i podršku Ukrajini za ulazak u NATO. A ulazak Ukrajine u NATO pitanje je s kojim se ne slaže hrvatski predsjednik Zoran Milanović. Oporba pak smatra kako je sramotno što je na summit pozvan srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić, dok ne i Zoran Milanović. A mi smo pitali naše sugrađane što misle o prepirkama našeg državnog vrha kada je u pitanju pomoć Ukrajini i na koji način bi se ona trebala realizirati. Milas Milanović osramotio koji... Je, apsolutno. Jer njegovo ponašanje nije dolično čovjeku predsjednika. To osobno mogu reći. Drugo je njegovo znanje, obrazovanje i sve stoji, ali ipak se morao bi korigirati malo svoj riječnik. On je impulsivan, sve to stoji, ali više suradnje premijera i predsjednika. Plenković. Za njega ste? Za njega. Dobro, je li on u pravu onda kad priča o... Je, pravo. Što vam se kod Milanovića ne sviđa u toj njegovoj retorici? Pa, on ničemu nije u pravu. On je bezobrazan. Snimaju. Treba li poslati nekoliko vojnika u Wiesbaden, u Njemačku, da pomognu Ukrajini? A ja smatram, nakon toj članica NATO-a, da treba poslati. I smo se osramotili? Jesmo. I što kažete na taj ego Milanovića i Plenkovića? To je borba među dve stranke. Za vanjsku politiku su kreiraju Milanović i Plenković. Što kažete na njihove stalne svađe? Loše. Loše je. Jako loše. Je li nas Milanović osramotio u NATO-u? Ne, zašto? Mene ne. Ali da bi trebala postojati koordinacija između, jako loše utječu na kompletnu situaciju kod nas i na narod i na mladež i na sve. Jako loše. Jer takve izjave neprimjerene su za vrh koji vodi državu.
Ne sviđa mi se ponašanje Plenkovića, mislim da je previše grub i prenapuhan. S druge strane, Plenković kaže da je ovaj grub i bezobrazan Milanović. Mislim da je Milanović iskren i dobra, jel nas osramotio u NATO-u? Mi smo jedina članica NATO-a koja zapravo na neki način to... Tu sam u nedoumici, da pravo kažem. Tu nisam baš sigurna. Mislim da se nešto potiho moglo napraviti. Bez... Znači, tu je po vama ipak Plenković u pravu? Ne bi, nisam... Jesmo mogli poslati nekoliko časnika u Njemačku? Da, ali mislim da nije trebalo to previše u javnosti. Aha, potajno. Nešto potajno se moglo napraviti. Dobro, ali kad to mora odobriti i predsjednik države, onda on to stavi javno. Kažem, nisam tu na čisto. Ali načelno, da li mislite da treba nekoliko časnika otići u Njemačku? Ja mislim ovako, da Ukrajini u svakom slučaju treba pomoć, a u slučaju da ta pomoć može za našu zemlju biti nezgodna, mislim da se ta pomoć može nekako napraviti da ne ide previše u javnost. Vi više mislite ovo na humanitarnu pomoć i tako to? Mislim, na humanitarnu može se i ovo drugo, ali ne previše javno. Ako se sjećate našeg prošlog nesretnog rata, i onda su i nas odbijali, pa smo i potvrđivili. Ali na to se aferirao gospodin Jandroković, rekao je, sjetimo se rata i što da bude neka nova eskalacija, da nama neko treba pomoć, zar ćemo i mi sad odbijati ljude kao što to radi Milanović? To je bila retorika. Pa mi ne znamo šta će se tada dogoditi, budući da smo ovaj put sada članovi Europske zajednice. Sigurno da, ali gospođo, članovi smo NATO-a i mi smo jedina zemlja koja odbija na taj način sudjelovati u emisiji. Je li to sramota za Hrvatsku? Ne bih rekla. Je li nas Milanović osramotio u NATO-u? Pa mislim da nije. Saga s dječakom koji radi probleme u već drugoj zagrebačkoj školi, zbog čega roditelji ostale djece iz razreda svoje mališane ne žele dovoditi na nastavu, nastavlja se i dalje. Sastanci se redaju jedan za drugim, a rezultata nema. Roditelji ne pristaju da u učionici s djecom sjede dvije odrasle osobe, pomoćnici ili psiholozi, jer smatraju da će to dodatno pogoršati situaciju i zbuniti djecu. Dok roditelji problematičnog dječaka ne pristaju na ono što se njima nudi. Evo što su rekli ogorčeni roditelji ostale djece. Što se nas tiče, atmosfera je bila ista kao i dan ranije. Znači, biti konfuzna i mučna. Atmosfera što se tiče ovih drugih roditelja mi se čini da je bila vrlo prijateljska. Govorim to zato što su roditelji na jedan prijateljski način se odnosili prema institucijama koje su bile tamo. Jedna od jako čudnih situacija je kad je majka dječaka se jednostavno obratila gospodinu Luki Jurošu, koji je ipak u gradu neki pročelnik, riječima: Luka, ti znaš da naš dijete nije agresivno. Znači, u tom trenutku ja kao majka odmah imam upitnike iznad glave u kakvoj su oni, da li prisnoj ili osobnoj vezi. U jednom trenutku kad je naš ravnatelj htio napraviti kompromisno rješenje i predložio je, znači, pred njima svima, nama roditeljima i tim roditeljima tog dječaka, da evo da pristanu da se dijete napokon obradi ili izvještači skupa s njima pri institucijama, znači pred socijalnom službom, na što je majka izreagirala dosta burno i rekla je da na to ne pristaju. Institucije koje su nadležne za rješavanje takvih problema nisu reagirale. Nisu napravile apsolutno ništa do sad, a nama prodaju priču da oni nisu znali, da su saznali jučer. Ne, to nije istina i lažu nam i muljaju nas sve. I pokušavaju smiriti nas kao odustat ćemo. Nećemo odustati, tog moraju biti svjesni. Nama se jučer, kao nekim kriminalcima, ponovo proturila kao prijetnja da mi moramo znati da je naša roditeljska obaveza da mi šaljemo našu djecu u školu.
Mi to jako dobro znamo. Ali je isto tako obaveza nas roditelja da mi zaštitimo svoje dijete. I prijetnja ide, poslaće na sve socijalnoj službi. A Bože dragi, nek pošalju. Samo me zanima kako. Ako ne uspijevaju roditelje tog djeteta koji izaziva u dva vrtića i sada ću trećoj školi problem, a zašto bi se onda iskaljavali na mene i na ovim drugim roditeljima koji, čija djeca do sad nisu napravila ništa. Pred nama je još jedna sjednica Gradske skupštine, na čijem se dnevnom redu za sada nalazi 28 točaka. Sudeći prema konferencijama za medije oporbenih zastupnika, na Gornjem gradu nas očekuje itekako zanimljiv dan. Prometne gužve uslijed brojnih radova na cestama posljednjih dana itekako muče većinu građana, pa tako i HDZ-ovog potpredsjednika Gradske skupštine Mislava Hermana. Naravno da glavni krivci nisu ovi zeleno-lijevi poštenjaci, nego šta? Po njihovom tumačenju, a sam sam svjedočio tom tumačenju na jednom od naših odbora prije nekoliko dana u Skupštini, za to je sve kriv naglo povećan broj automobila u gradu Zagrebu, koji kao da su preko ljeta toliko narasli, znači Zagrebčani su kupili toliko automobila preko ljeta, da je sad to rezultiralo ovim neviđenim kaosom. Kaos vlada i u otpadu, ističe Herman. Tvrdi da je projekt plavih vrećica promašeni projekt, te se pita što je sa sanacijom Jakuševca. U sve ove nedaće sa otpadom, kao šlag na tortu, dolazi odluka DEKOM-a, odnosno Državne komisije za kontrolu postupaka javne nabave od prije nekoliko dana, koja poništava natječaj za izgradnju, odnosno nabavku polupodzemnih spremnika, zato što je ponuditelj navodno naveo nepostojeću tvrtku kao referencu svojih dosadašnjih poslova. Onima koji obavljaju posao službenika i namještenika u gradu Zagrebu trebale bi rasti plaće. No pitali se oporbene zastupnike, radi se o predizbornom triku i vicu. Za povećanje plaća zaposlenika u gradu Zagrebu se izdvaja minornih 2,7 miliona eura. To je polovica onoga što je, recimo, bespotrebno, polovica onoga koliko je plaćeno Zrinjevcu za sađanje tih preskupih stabala. Znači, minorno se plaća i plaća će rasti nekih 3 do 10%, ovisno o radnom mjestu. Što je zanemarivo? Ne znam je li lapsus da je priloženo izvješće nadzornog odbora iz 2023. godine, dok je predsjednica nadzornog odbora holdinga bila Suzana Brenko, koja je eto nestala, ali doslovno nestala, isparila iz holdinga bez mnogo objašnjenja, bez zapravo ikakvog objašnjenja u ovom trenutku. A ne znamo zašto nismo dobili na stol izvješće nadzornog odbora za tih prvih 6 mjeseci. Možda ga je trebao potpisati Andro Pavuna. Ne znam jeste li znali, ali Andro Pavuna, pročelnik, taj magični pročelnik gradskog ureda za mjesnu samoupravu i promet, zbog kojeg, eto, takve su nam gužve u gradu Zagrebu između ostaloga, koji stvara biciklističke staze tamo gdje one nisu prikladne. A neki povlače i kreativne usporedbe. Tomislav Tomašević je obična škrtica. I ono što se neko u jednoj izjavi, on je nadmašio i Super Hika i Robin Hooda. A zašto ih je nadmašio? Zato što je uspio. Znači, čovjek je uspio jednim potezom uzeti i bogatima i siromašnima. To je pravi aktivist, to vam je prava zeleno-lijeva politika, pravi odrast političar, ja mu na tome uistinu mogu čestitati. Čestitati gradonačelniku sigurno neće Dina Vasić, koja poručuje kako je aktualni prvi čovjek grada sve više podsjeća na svog prethodnika. On mene sve više podsjeća na nekakve posljednje trenutke, posljednji dio vladanja prethodnog gradonačelnika za kojeg bi on silno htio biti da je on. Dakle, Tomašević silno bi htio biti Bandić, neće nikad biti kao Bandić. Jer Bandić je imao nešto ipak drugačije. Na stranu sve one negativne stvari koje se događaju, ja nažalost Tomaševiću ne mogu naći niti pozitivnu stvar. Jer M nije simpatičan, M je bahat, M je bezobrazan, M ne voli ljude, i M je uništio do kraja gradska poduzeća i na kraju krajeva uništava i ljudstvo koje nam se nalazi u gradskim poduzećima i gradskoj upravi. Sudeći prema izrečenome, pred nama je zanimljiva sjednica Gradske skupštine.
Da su čuda moguća, dokazala je danas zelena akcija. Naime, aktivisti te zagrebačke eko udruge prosvjedovali su ni manje ni više nego ispred gradske uprave i to pod prozorom svog nekadašnjeg člana i predsjednika, aktualnog gradonačelnika Tomaševića. Gotovo cijeli mandat trebao im je da se usude doći pod Tomaševićev prozor, a sada su došli već drugi put u nekoliko mjeseci. Ali bolje ikad nego nikad, kako kaže stara mudra poslovica. Povod je spalionica od čije gradnje Tomašević ne samo da ne zazire, već je predstavlja i kao neizbježno rješenje za višak otpada u budućnosti kada jednom zaživi Centar za gospodarenje otpadom u Resniku. Mi smo i u veljači bili ovdje, imali smo jedan performans kojim smo upozorili građane da se kreće u smjeru spaljivanja otpada i tada je izrađena studija izvodljivosti koja je od tri rješenja koja su bila analizirana za obradu tog neodvojenog otpada, sva tri rješenja su uključivala spaljivanje otpada. Dakle, uopće se nije ni pokušalo voditi stručnu raspravu sa stručnjacima o drugim rješenjima koja ne uključuju spaljivanje. Ta studija izvodljivosti je nažalost izglasana u gradskoj skupštini i danas smo ovdje zato što je evo nedavno prije nekih mjesec dana odabran izrađivač studijsko-projektne dokumentacije koji će raditi studiju utjecaja na okoliš i sve druge dokumente vezano za taj projekt koji Centar za gospodarenje otpadom u Resniku koji uključuje i spaljivanje otpada. Smatramo da ovako popuštanje pred nacionalnom politikom koja zagovara spaljivanje otpada nije dobro i zapravo je korak unatrag u odnosu na ono što se ova gradska vlast zalagala prije samih izbora i prije dolaska na vlast u gradu Zagrebu. Mi ćemo, kao što smo zaustavili Bandićevu spalionicu, nastojati zajedno sa građanima, povezati se još više sa građanskim inicijativama i zaustaviti i ove štetne planove koje ima gradonačelnik Tomašević. Potpredsjednik vlade i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić posjetio je danas tri obitelji kojima su izgrađene zamjenske kuće, te obišao gradilišta gdje se provodi konstrukcijska obnova više stambenih zgrada u centru grada. Konkretnije na Tomislavcu, gdje radovi na obnovi za sada idu po planu. U postupku konstrukcijske obnove trenutno je na području Zagreba gotovo 500 zgrada, dok je do sad završeno 26 zamjenskih obiteljskih kuća, a još 29 ih je u fazi izgradnje. Do sad su završene i obnove na 3100 zgrada, čime su, kaže ministar Bačić, zadovoljni, jer proces napreduje očekivanom dinamikom. Kako bismo dodatno ubrzali obnovu na području grada Zagreba, krenuli smo u blokovsku obnovu. Prije tri tjedna krenuli smo sa nekonstrukcijskom obnovom bloka Mali Vatikan. To je taj blok istočnije od nas na lokaciji Martićeve, Bauerove, Vlaške i Ratkajevo prolaza. I tu je negdje oko 260 stambenih jedinica koje ćemo u istom fazi, u istom izvođenju, sa istim izvođačem, ja se nadam, u roku i dovršiti. I naš je cilj da sada diljem Zagreba takve obnove provodimo, pa su nam u nabavi i blok 20, to je neposredno uz onu višestambenu zgradu u Medulićevoj, tako nam je i u projektiranju blok Kukovićeve tu na Hebrangovoj ulici i takvim ćemo pristupom da ne obnavljamo zgradu po zgradu kao što to radimo ovdje na Tomislavcu, nego da odjednom obnovimo cijeli blok u kojima ima oko 25 ulaza ili više. Danas je ministar Bačić zajedno sa svojim suradnicima posjetio tri obitelji kojima su nakon potresa izgrađene zamjenske obiteljske kuće, a obišli su i dva gradilišta na kojima se trenutno provodi konstrukcijska obnova više stambenih zgrada oštećenih u potresu u centru grada. Kao što ste vidjeli, to su doista veliki poslovi. Tu su gradilišta otvorena, ljudi u tim zgradama ne mogu živjeti. Naš je cilj da evo, te zgrade čim prije završimo, da se stanari i vlasnici tih stanova mogu vratiti normalnom životu. A stanari kojima je država pomogla sa 1.700.000 eura su više nego zadovoljni. Radovi bi trebali biti gotovi 1.11. sljedeće godine. Zgrada je veća po površini, oko 1800 četvornih metara. Vrlo smo zadovoljni sa izvođačima koji su sada na zgradi, koji rade svaki dan. Htio bih se zahvaliti u ime suvlasnika i u moje ime za financijska sredstva koja smo dobili
jer realno govoreći mi nikada ne bismo mogli tolike novce skupiti ili čak uzeti kredit od banke. Do kraja 2026. godine planira se završetak svih zamjenskih obiteljskih kuća, kao i zgrada javne namjene. A do kraja 2029. planiran je završetak cjelokupne obnove privatne imovine. Stradanje Židova u Titovoj Jugoslaviji naslov je najnovijeg filma redatelja Jakova Sedlera, premijerno prikazanoga sinoć u kinu u Branimirovoj ulici. Evo što sam redatelj kaže o filmu, odnosno temi o kojoj mnogi znaju jako malo. Nažalost, sudbina Židova u Jugoslaviji nakon 1945. godine, nakon dolaska Tita i komunista, vlast nije bila poznata. Naime, Židovi su smatrali da nakon holokausta, željeli su da nakon holokausta da se više to nikad ne ponovi. To se, nažalost, ponavljalo u komunističkim zemljama i dok je sudbina u Rusiji, Mađarskoj, cijelom istoku, saznalo se što je bilo i mi to govorimo u filmu o tome. Međutim, skrivena je, potpuno je skrivena istina o tome što se događalo ovdje, a događale su se zapravo strašne stvari. One naravno nisu bile ozakonjene, međutim su ljudi ostajali bez kuća, bez imovine, sinagoge su rušene, pretvarane su u domove za kulturu i u skladište, ne znam što. Tako da je da posebno nakon što smo uspjeli doći do dokumenata zadnje dvije godine, smo napravili jednu priču za koju mislim da će biti nova i zanimljiva ljudima. Ovaj datum smo izabrali ne slučajno, jer jučer je bila godina dana od terorističkog napada gdje je ubijeno preko 1200 ljudi koji su došli na parti. Jedna potpuno suluda situacija, međutim, kažem, meni je drago da imamo premijeru danas u Zagrebu, nakon toga bit će po Hrvatskoj i po svijetu. Naime, znate što, ja kad sam se počeo baviti Izraelom, kad sam neke ljude dole pitao prije 30 godina, uopće odakle, gdje je korijen antisemitizma, ovi pametni neki ljudi su mi rekli antisemitizam postoji od kad su postojali Židovi i bit će ga dok Židova bude. Mi ovdje ovim filmom otkrivamo jedan dio tog antisemitizma koji je bio u bivšoj Jugoslaviji pod Titom, za koje se nije znalo, i zato mi je drago da smo na tom tragu napravili ovaj film. Najljepša gradska tržnica posebno lijepo izgleda kada je okupana suncem, a danas je baš bio takav dan. Iako smo već duboko u listopadu, vani kao da je proljeće. Idealno za posjet Dolcu, kako u nabavku domaćeg voća i povrća, tako i u nabavku lijepih kadrova. Slijedi Zagreb danas, pogledajmo. Još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu biše djelovice sunčano i uglavnom bez oborina. Vjetar umjeren jugozapadni, u okolnom gorju povremeno i jak s olujnim udarima. Temperatura zraka u ovim trenucima je oko 23 Celzijeva stupnja. Naravno, bit će nešto niža tijekom večeri i noći. Bio prognoza i dalje razmjerno nepovoljna. Pogledajmo sada i što nam donosi četvrtak.
Do sredine sutrašnjeg dana u Zagrebu djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom i uglavnom suho. Potom jače naoblačenje s kišom, moguće i grmljavinom, osobito na večer. Puhat će umjeren jugozapadnjak u višim predjelima ponegdje jak s olujnim udarima, a krajem dana okrenut će na sjeverac. Jutarnja temperatura zraka od 15 do 17, najviša dnevna između 24 i 26 celzijevih stupnjeva. Promjenjivo, razmjerno vjetrovito i iznad prosječno toplo u ostatku zemlje. Do sredine dana uglavnom na sjevernom Jadranu i Gorskom kotaru ponegdje kiša, a potom sa zapada jače na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom, mjestimice izraženijima. Najsunčanije na istoku. Vjetar umiren do jak jugozapadni i južni, u gorju s olujnim udarima, a na Jadranu će zapuhati jako do olujna jugo. Jutarnja temperatura zraka od 13 do 17, na Jadranu između 17 i 22. Najviša dnevna temperatura od 22 do 27 celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne uz jačanje tegoba u drugom dijelu dana. Visoke temperature zraka uz izraženu južinu mogu kod meteoropata i kroničnih bolesnika pridonijeti umoru, glavobolji, razdražljivosti i lošijem snu u noći na petak. Kronični bolesnici trebaju izbjegavati suvišne napore i pridržavati se savjeta liječnika. Preporučuje se prilagoditi odijevanje temperaturnim prilikama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje izdanje pogledajte u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.